Dobar dan, mi smo učenici osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Gore. Ja sam Marija. A ja Matea. Članice smo učeničke zadruge Goranka i danas ćemo vam pokazati kako napraviti privjesak za ključeve. Za rad nam je potreban sljedeći materijal: škare, deblji konac, alkice za privjesak, drvena glava, drveni ukrasi u boji i flomaster. Sada ćemo vam pokazati kako napraviti privjesak za ključeve. Kroz alkicu za privjesak provučemo debeli konac i zavežemo čvrsti čvor. Nakon toga kroz konac provučemo glavu i obojamo kosu flomasterom. Kako bismo napravili čovječuljka, koristit ćemo deblji konac i makrame tehnikom isplasti tijelo i ruke. Na završetak zavezat ćemo manji drveni ukras. Višak ćemo odrezati škarama. Ispod tijela čovječuljka nanizat ćemo veliku drvenu perlicu ispod koje ćemo zavezati čvor da se ne pomiče. Na krajeve nogu zavežemo veći drveni ukras. Višak odrežemo škarama. Naš privjesak je gotov I spreman za pakiranje.